Sveta Luncijata i Sveti Vlaho tvore koordinatni sustav od čijeg su ishodišta udaljeni u omjeru 1:2. Iz ishodišta ovog koordinatnog sustava opišemo kružnicu sa radijusom u Svetom Vlahu. Na toj kružnici će se naći spomenute 4 crkve: Sveti Roko, Sveta Orsula, Sveti Jeronim i Sveti Vlaho. U geometriji bilo koje 3 točke možemo staviti na kružnicu, ali ne i bilo koje 4. Jednako tako, na pravac možemo staviti bilo koje 2 točke, ali ne i bilo koje 3. Kada na kružnici imamo 4 ili na pravcu 3 točke, opravdano se može govoriti o planiranoj konstrukciji. Osim toga, ova konstrukcija nije neovisna o dizajnu prostora u kojem se nalazi. Kao i u široj slici Mediterana na udaljenosti od više tisuća kilometara, tako i na maloj skali u rasponu 1 milje, ljudsko djelovanje kroz vrijeme usklađivalo se s djelovanjem prirode, barem kada je o ovim svjetionicima riječ. U Slanomu primjer je za to centar kružnice ovih 4 crkava. On se nalazi na dijagonali Slanskog kvadrata, a od njegovog najdaljeg vrha udaljen je za stranicu tog kvadrata.